Poštovani gledatelji, dobra večer, dobrodošli u Večernjakov TV. S nama večeras Miroslav Ćiro Blažević, najbolja osoba za prokomentirati s njim veliko kvalificiranje naših vatrenih na svjetsko prvenstvo u Kataru. Gospodine Blažević, dobra večer, dobro nam došli. Dobro večer i vama i svim vašim gledalcima, slušalcima. Za početak, gospodine Blažević, pitat ćemo prvo vas, jer ste nam jako dragi, jako bitni. Kako je zdravlje, kako se nosite sa ovom zločestom bolesti što vam se vratila? Pa kad ovako jedno zastrano pitanje postavite, ja ću se vratiti na ono što je aktuelno i što je najvažnije. Moram priznati, jako sam bolestan. Jako, i dijagnoza je izuzetno teška i zabrinjavajuća. Ali ću vam reći da sam sinoć ozdravio. Imao sam stanovite bolove, a kad je utakmica počela, onda sam shvatio da moja najveća briga, hoćemo li zabiti gol ili nećemo. I kad sam već posumnjao u eventualnu našu pobjedu, mi smo pobjedili onako kako smo to i zaslužili. I moje sreće nije bilo kraja, jer sam znao koliko se veseli cijela Hrvatska, a da ne govorimo dijaspora koja je bila i najveći pobornik hrvatske nogometne reprezentacije. Uistinu, čestitke najveće svima od izbornika Dalića, koga sam uvijek zagovarao, jer ja ga poznam. Bilo je stanoviti kritika u vrijeme neke krize rezultata, ali moju podršku je uvijek imao, jer ja ga znam. On je apsolutni znalac, veoma sistematičan i možda nitko ne bi mogao tako bezbolno proći smjenu generacija kao što je on, da bi meni jučer, da bi me utješio, jer sam se ja pomirio s tim da nećemo pobijediti, da je stvorio jednu ekipu koja je konkurentna sa najrenomiranijim protivnicima da igra nogometnu igru u jednom ravnopravnom duhu. Prema tome, Dalić je napravio puno. Ovo je najviše što je mogao, ali za mene kao trenera još je više od toga što je stvorio jednu mladost, afirmirao je velikim dijelom i zaočekivati je da će on još više napredovati. I to je ona vrijednost koja svima nama daje jedan optimizam za sve ono što nas na ovoj velikoj svjetskoj predstavi u Katru čeka. Doista je divno što ste rekli i baš ta smjena generacija koju je Dalić uspio provesti relativno bezbolno. Koga vi vidite od te mlađe generacije, ko vas je posebno možda impresionirao? Bilo bi vrlo nepravedno da to je dosta individualno, znate. Neko voli onoga, neko voli manje, ali jedan koncentrat talenta sve ukupno je evidentno nazočan. Ima jedan igrač koji je nakon Modrića možda i najbolji. To je Kovačić. Njega nije bilo jučer, ali se nadam da će se oporaviti, da će igrati kako u Engleskoj igra, tako da igra i za hrvatsku reprezentaciju, jer on je jedna dodatna vrijednost kvalitete, što bi apsolutno potvrdilo sve ovo čemu sam se sinoć itekako i možda najviše radovao u konstataciji da imamo ekipu za najveće domete. I u toj ekipi imamo i Luku Modrića koji sa 36-37 godina i dalje predvodi tu reprezentaciju. Rekao je da će ju predvoditi na sljedećem svjetskom prvenstvu. Vjerujete li vi i imate li možda poruku za njega koji je toliko dao hrvatskoj reprezentaciji? Čute, on je planetarna zvijezda. Njega priznaju čak više nego što ga mi priznamo u svijetu. Ja pomno pratim igru od Luke Modrića i sve ono što on napravi, on demantira svoju dobu.
on ima još uvijek one mladenačke kvalitete, a to je ta startna brzina, pa i ona reaktivna. Onda ja kažem, pa čekaj, do kada je to? Ne, radi se o jednom fenomenu i bilo mi je toliko drago i sretan sam bio kad je on najavio da će on i na svjetskom prvenstvu biti to što je. Jer on živi za to, on se sprema i on je jedan najveći pokazatelj kako se u nogometu vijek trajanja jednog nadarenog igrača produljio. Nije to više prije, imaš 30 godina, star si, a sad Modrić je pokazao sa jednim sportskim životom kako možeš itekako produljiti svoju karijeru. Izborniče, hvalite Dalića, hvalite Modrića. Naša reprezentacija je kontinuirano na velikim natjecanjima. Možemo li onda reći da ta reprezentacija zaslužuje kamp, ako ne i stadion koji toliko svi želimo i izazivamo? Čute, ja ne želim neke ružne riječi upotrebljavati, ali ovo je prešlo svaku granicu. Hrvatski športaši su najveći ambasadori u svijetu naše domovine. Pa zar je moguće da više nikog nema od naših političara koji će reći pa dosta je toga. Napravimo ljudima stadion, našim športašima, nogometni stadion koji će biti adekvatan njihovoj poziciji. Mi smo vice šampioni svijeta, a nemamo stadiona. No, u istinu bi se neko morao dobro zamisliti. Ja sam veliki pobornik Plenkovića i nadam se da će on riješiti taj problem. Znači, pozivamo vladu da ipak reagira, vrijeme je. Dobro je da i mi pozivamo, ali nismo mi prvi, to se već 10 i 20 godina povlači problem stadiona. Ja sam gotovo siguran da će ga Plenković i njegova ekipa riješiti. Iz vaših usta, barem njihove, ako ne i uši ovoga gore iznad nas, izborniče, i dalje i na tim lošim stadionima Hrvati i naš nacionalni ponos i dalje izviru i bujaju i bukte i plamte kao i jučer na Poljudu, 30 i nešto tisuća navijača po kiši. Spojilo se nebo sa zemljom, ali pjesma nije prestala. Čujte, to smo mi Hrvati koje ja toliko volim sa svim svojim plemenitim kvalitetama, a Boga mi i manama. Čujte, ja sam isto imao krizu rezultata i bio sam peder. Ali oni nisu znali da sam ja to interpretirao kao kompliment. Biti peder znači da si umjetnik, da si dirigent, da si veliki slikar, da si veliki kreator. To su nadareni ljudi i čudno je da jedan peder se umiješao u nogometni svijet, što je Čiro. Ali u svakom slučaju, nikad se nisam tome ljutio, jer sam to nisam interpretirao kao pežorativno, nego da pače kao kompliment. I to mi je omogućilo da bezbolno prođem. Sad mi fali, niko više ne viće Čiro pederu, viću Čiro majstere. Ali ja imam jednu nostalgiju da svako toliko neko vikne Čiro pederu, ja bi mu odzdravio kao što sam to i prije činio. Kao što je, shvaćate to kao kompliment? Da, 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 pa to me spasilo. Ja ne znam kako ljudi kad kažu pederu nemaju svijest da su mi dali kompliment. Oni su gospoda, oni su decentni, oni su kreatori, oni su moda. I zašto bi sad to se ja uvrijedio na to? Ne, ja sam peder. Ali nisam peder, Boga mi nisam peder. Zlatko Dalić nikad nije imao takve riječi na svoj račun, ali su mu često neke stvari zamjerali. Međutim, njemu se to, činilo se barem jučer, nakupljalo i sve je eruptiralo u trenutku kada smo mi plasirali se na svjetsko prvenstvo, kada je Zlatko Dalić zaplakao onako iskreno od srca. Kako komentirate, kako vidite te njegove suze? Čujte, ja sam se sa Dalićem, zajedno smo radili u Varteksu i ja se utvaram da ga savršeno poznajem. On je športaš, jedno oličje poštenja.
Ali na stranu to, on je kompetentan. On živi za posao kojim se bavi. I mi nikad ne bi sigurno, nikad došli tu gdje smo bili, na drugom mjestu u svijetu i već se kvalificirali za novo svjetsko prvenstvo, da nije bilo Dalića. Njegovi potezi nisu bili dostupni našoj raji, ali stručnjacima su bili dostupni i ja se s njim vrlo često čujem. Mi komuniciramo, ali ga ja nikad nisam si dozvolio da mu dam neki savjet. I vjerujte mi, evo on će ovo slušati, pa ne mogu da lažem. Mi se čujemo, ali ja toliko njemu vjerujem. I okružen je sa jednom grupom pravih stručnjaka koji su samo zatajni, ali on ih itekako poštuje i cijeni i oni donose prave odluke. I nikad ne bi došlo tu gdje jesmo da je bilo neka pogreška, pa čak i ona banalna. Ne, napravili su apsolutno optimalno što je dužnost jednog izbornika i jednog vođe. Zlatko Dalić je napravio stvarno velike stvari za našu reprezentaciju. Vjerujete li da možemo sada na ovom svjetskom prvenstvu opet pokazati stvarno veliku snagu, jer ovaj zanos od jučer onako miriše, podsjeća na Rusiju. Vjerujete li da je sada Dalić našao recept koji možemo doći do možda čak nove medalje? Dijete moje, rekao sam ti već u početku, a evo i sada ću ponoviti. Ja sam se pomirio s tim da nećemo pobijediti. Ali sam imao jednu veliku satisfakciju u dijagnozi kvalitete hrvatske reprezentacije. On je stvorio jednu ekipu koja je u stanju da se nosi sa najvećim i najtradicionalnije jačim nogometnim nacijama. Ovo što su oni jučer pokazali, to je svakom stručnjaku dovoljno da Hrvatska ide na svjetsko prvenstvo sa jednom hipotekom. Biti šampioni svijeta. Zašto ne bi Daliću malo mene imitirao? I već vići sada bit ćemo šampioni svijeta. Da. Pa da, zapravo Zlatko Ali Dalić... nije on takav, nije on, on je samo zatajan. Uvijek moramo biti ponizni. Uvijek to biće. On je samo zatajan, on se teško eksponira, on bježi od javnosti, ali sad više ne može. Stvorio je jednu mašineriju što je hrvatska reprezentacija, stvorio jedan široki kadar nadarenih mladića koji će ovo vrijeme iskoristiti do svjetskog prvenstva da još uznapreduju i pravom možemo očekivati velike rezultate i veliki rezultat na svjetskom prvenstvu. Prešibao si me Daliću, bio si drugi, a ja treći. E sad prešibaj sebe, budi prvi, da ne može Dalić biti drugi. Evo, uzeli ste mi pitanje, htjela sam vas zapravo pitati, jel znači sada ovaj treći odlazak na veliko svjetsko prvenstvo Zlatka Dalića to da je bolji od vas, znači li to sada da ste mu priznali Zlatko? Pa čujte, naravno. Ja sam jako sretan, neko me je nespretno pitao da li sam ja ljubomoran što je on drugi, a ja treći. To je apsurd. Ja se toliko veselim Dalićevim uspjesima, kao što svaki učitelj je sretan kad ga đak nadmaši. On je mene nadmašio. Nadmašio me po rezultatu, a rezultat je najmjerodavniji. On je išao na tri velika, najveća natjecanja, ja samo na dva. To je već činjenica da ima nešto više. Jedan put smo zajedno imali neko predavanje, pa su mi pitali da li sam ja ljubomoran što je on drugi, a ja treći i kako to. Ja sam im odgovorio, vama će to biti čudno, ali odgovorio sam mu ono što mislim. I rekao sam onim poštovanim slušalcima, ja znam zašto je Dalić bio drugi, a ja treći. Zato što se Dalić više Bogu moli od mene. I on će se nastaviti moliti, jer on je vjernik. I
I to je isto jedan adut, znate. Kažu sreća. Ne, sreću treba znati isprovocirati. Njegovi mladići, njegovi heroji jučerašnje, vjerovali su do zadnje minute i na koncu su natrali protivnika da se sam zabije gol. Da, tako da jedna vjera je uistinu bezuvjetna za stvaranje velikog rezultata, a Dalić ima vjeru i nije čudo da je Bog uz njega. U ovim čudnim vremenima i u ovim emotivnim razdobljima za našu državu uskoro se obilježava pad Vukovara i sva utakmica jučerašnja je bila u tom simbolu. Imate li vi sada za kraj jednu poruku za Hrvatsku, za hrvatske navijače i hrvatsku reprezentaciju? Dragi moji hrvatski navijači, nada sve veličanstveni oni koji su po onom vremenu onako zdušno bodrili svoju reprezentaciju i vjerovali do zadnje sekunde da se čudo može dogoditi. I dogodilo se. Ne treba mentalitetu hrvatskom ništa dodati ti mu oduzeti. Rat nas je tako ujedinio. Pa je došlo jedno razdoblje kad smo počeli podvaljivati jedan drugo. Šport i veliki rezultat kao jučer opet nas je ujedinio. Pa pustite da malo si damo oduška pa da budemo malo i negativni pa ćemo opet. Jer ćete dozvoliti, kad smo imali ove nesreće, potresa i svega, hrvatski narod je bio tako solidaran i od svoje sirotinje uzimo da bi još veće sirotinje pomogao. Ovo se, vidite, poklopilo sa jubilejom Vukovara. Nije ni to slučajno. Nije to slučajno. I neka me izvinu svi oni koji su zamjerali budale Thompsonovu pjesmu koja je tako domoljubna, koja je prikladna svim pametnim, osim opsjednutim nostalgičarima. Mi smo, morate se pomiriti, gospodo, koji ste čak u Saboru se ubacili, a antidržavni ste elementi. Jer ne možete podnijeti da ova mala ponosita domovina ide na najveće predstave svijeta kako bi afirmirala što više najljepšu zemlju na svijetu, što je Hrvatska. I najbolje ljude u konačnici imamo, vjerujte mi, ovi što mi viću pederu, i ovi što se svađaju i što se čak i potuču. Takav veliki odabir su napravili da se igra u Splitu, jel, htjeli mi ili ne. Split donosi nešto na što bi mi morali biti svi ponosni. Treba naravno napraviti jednu ravnotežu, ne dozvoliti im neke huliganske istupe, ali oni su biser Hrvatske. Izborniče, teško da možemo ljepše od ovoga završiti razgovor. Ja vam se od srca zahvaljujem i u ime Večernjeg lista vam želim naravno sve najljepše i najbolje u životu. Vama, dragi gledatelji, također hvala što ste bili još jednom s nama i do sljedećeg javljanja. Budite nam dobro i budite nam zdravi.